Dragi naši slušatelji i dobročinitelji Radio Marije, hvaljen Isus i Marija. Nalazimo se u Gospinom mjesecu, mjesecu svibnju, koji je poznat i na Radio Mariji kao mjesec darivanja i davanja. U mjesecu svibnju svake godine sve Radio Marije, njih čak 83, skupljaju potpore i donacije za otvaranje novih frekvencija, studija pa čak i novih postaja. Ove godine 2021. Radio Marija u Bosni i Hercegovini odlučila sav skupljeni novac u mjesecu svibnju donirati Južnom Sudanu, koji planira otvoriti radijsku postaju u ovoj zemlji. Pitate se sigurno zašto smo odlučili prikupljati donacije pak za ovu državu u središtu Afrike. Iz jednostavnog razloga. Struktura države, politike, vjere pa čak i kulturološkog ambijenta je slična našoj državi. Znamo kroz što su prošli, kroz što prolaze i kroz što mogu proći. O kampanji možete se više informirati na našoj web i Facebook stranici radiomarija.ba. Pak u današnjoj emisiji pozvali smo našu dugogodišnju podupratelicu i slušateljicu Zdenku Štenberger iz Banja Luke. S njom ćemo razgovarati o značaju Radio Marije u njezinom životu, zbog čega sluša i podupire Radio Mariju i što može preporučiti drugim slušateljima o našoj radiopostaji. Draga Zdenka, dobrodošli na valove Radio Marije, ovoga puta kao sugovornik, a ne samo kao slušateljica. Hvaljen Isus i Marija, želim svima koji nas slušaju i hvala što ste me pozvali u emisiju. Evo draga Zdenka, kao što sam na samom uvodu rekao, što zapravo za vas predstavlja Radio Marija? Pa kad bih morala odgovoriti u jednoj riječi, ja bih kratko rekla da za mene osobno Radio Marija znači život. Radio Marija mi je puno dala. S Radio Marijom izmolila sam mnoge milosti i naučila puno toga. Sam način kako sam otkrila Radio Mariju za mene je jako znakovit i vjerujem da je ona zaista Marijino djelo. Bila sam jako bolesna i u svojoj želji da ozdravim tražila sam pomoć i gdje je trebalo i gdje nije. Poslije rata u izbjeglištvu tako sam se našla kod jednog protestantskog pastora koji je molio za ozdravljenje. Da bi mi on rekao da sam bolesna zato što se mi katolici molimo Mariji. Naravno, doživjela sam šok. Rekla sam mu da sam ja rođena katolkinja i tu ću i ostati, taman nikad ne ozdravila. A željela sam biti zdrava, silno sam to željela. U to vrijeme moje molitve najviše su bile usmjerene k tome da ozdravim. Koliko god bila odlučna u odgovoru, u mom srcu javila se sumnja. A što ako je zaista tako? Ako je pastor u pravu? U tom svom očaju došla sam kući, sjela za kompjuter i otvarala bez ikakvog reda razne stranice. Da bi mi pogled privukao naslov Radio Marija Hrvatske. Kliknula sam i tako je počelo moje druženje i moj život s Radio Marijom. Emisija je govorila o tome ko je Marija za nas katolike. To je bio izravan odgovor na moje sumnje. Ja sam bila vjernik, išla sam u crkvu, molila se, ali slabo sam poznavala svoju vjeru. A mislim da je tako s većinom vjernika, pa i onih koji su često u crkvi. Prorok Hošea u 4. glavi 6. redak kaže: moj narod gine jer nema znanja. A jedne prilike imala sam čast slušati jednog svećenika iz Nigerije koji je rekao malo u šali, ali ima tu i dosta zbilje: prosječni katolik više vremena potroši da položi vozački ispit nego da upozna svoju vjeru. Isto tako, o tome stalno govori Fra Ivo Pavić, da se danas malo govori o opasnosti grijeha i o snazi vjere. I tako sam ja počela učiti s Marijom. Najprije s Radio Marijom Hrvatske prije otprilike 20 godina. Za mene se otvorio sasvim jedan drugi svijet. Upijela sam sve emisije, molila s Radio Marijom, učila, rasla u vjeri, slušajući kateheze i svjedočanstva vjere. Ljudi kojima je molitva promijenila život. Ljudi koji su doživjeli obraćenja. Počela sam duhovno ozdravljati.
Radio Marija bila je glas nade, utjehe. Prenosila je poruku mira i ljubavi. Donosila je radost ranjenoj duši. S Radio Marijom nekako je sve postajalo lakše. Po tim emisijama i katehezama, po zajedničkoj molitvi, Duh Sveti pomalo je skidao ljuske s mojih očiju i otvarao srce da spoznam koliko toga u mom životu nije bilo u redu i šta mi je činiti dalje. Bog mi je otvorio srce za nove spoznaje, a ja sam žudila za njima. Draga Zdenka, evo na prekrasnom uvodu, evo kao što ste rekli, za Radio Mariju, što ona zapravo vama znači. Jedno vrijeme Radio Marija, odnosno prva Radio Marija u Bosni i Hercegovini, je svoj studio imala u Banja Luci. Evo za naše slušatelje, pa i za mene osobno, kakvo je iskustvo imati studio Radio Marije u svome gradu? U svemnom slušajući Radio Mariju Hrvatske, silno sam željela i žarko molila da se i u Bosni i Hercegovini čuje glas Radio Marije. Moje sreće nije bilo kraja kad je prije nešto više od 10 godina otvoren prvi studio, i to baš u mom gradu u Banja Luci. Mi smo tada živjeli u Švedskoj, ali jako mi je bilo drago da ljudi u Bosni i Hercegovini i u mom gradu mogu imati duhovnu korist od slušanja Radio Marije i molitve u zajedništvu. Znam šta je meni sve to značilo i znači, i to sam željela i drugima, da se širi kršćanski glas nade, ljubavi, mira, utjehe, da zacijeljuju naše rane od sveg zla kojeg smo proživjeli u ratu i poraću. Mi smo slušali Radio Mariju u Švedskoj putem interneta. Često smo se javljali u program, a čak je i jedna emisija za Radio Mariju Bosne i Hercegovine snimljena u našem stanu u Göteborgu s velečasnim Davorom Klečinom. To je bilo jedno jako lijepo iskustvo. Prijatelji i svećenik slovenske misije, pošto je naš svećenik hrvatske misije bio spriječen, svećenik slovenske misije, veličanstveni Zvone Podvinski, koji inače jako pomaže u našoj hrvatskoj misiji, svjedočili su šta njima znači Radio Marija. A iz Banja Luke su se u program uključivali naši poznanici, rođaci, moja sestrična koja je tad zajedno s mojom mamom i svekrvom slušala emisiju u Banja Luci. Tuđini vam to jako puno znači i na taj način čuti se sa svojima. Radio Marija vodi brigu običnom malom čovjeku, kako njemu pomoći. Onima kojim su možda ostavljeni od sviju, ona je izvor velike utjehe. O tome mnogi svjedoče. Mi kad bi došli na odmor, obavezno bi posjetili našeg dragog Ladu u studiju i znali smo moliti krunicu s njim i s monsignorom Božinovićem, koji je tada bio urednik Radio Marije. Nažalost, danas više nema ni studija u Banja Luci, ni naše Glade. Prerano je otišao, valjda je tako moralo biti. Evo, kao što ste rekli malo čas, blagoslov je imati Radio Mariju u svome gradu za duhovno sazrijevanje i možemo reći na neki način okupljanje ljudi oko obiteljskog ognjišta. Radio Marija je svakako ognjište. Svakako, evo vi podupirijete, moram to reći za naše slušatelje, Radio Mariju iz mjeseca u mjesec. Što ste zapravo prepoznali kao kvalitet Radio Marije? Pa mislim da sam već u prethodnim odgovorima djelomično odgovorila i na ovo pitanje. Znam da Radio Marija živi od donacija i kao zahvalu za sve ono što smo mi kao obitelj dobili od Radio Marije, podupirujemo ovaj radio od prvog dana, u skladu sa našim mogućnostima, i to ćemo činiti dok god budemo mogli. A isto tako želimo da Radio Marija stigne u svaki dom i da drugi mogu osjetiti ljekovitost ovog radija. Sam Isus, kako nam piše u Matejevom evanđelju, poglavlje 4, 4. redak, kaže: pisano je, ne živi čovjek samo u kruhu, nego o svakoj riječi koja izlazi iz usta Božjih. A Radio Marija evangelizira, prenosi riječ Božju, riječ koja nas uči da se trudimo ispravno živjeti u skladu s Božjim zapovjedima, da bi spasili svoje duše. Jer kao što znamo, mi smo na ovom svijetu, u ovoj dolini suza u prolazu, i naš cilj je vječni život. Kao što ispovjedamo u molitvi vjerovanja, vjerujem u uskrsnuće mrtvih
i život vječni. Sveti Pavao u 1. Korinčanima kaže: ako nema uskrsnuća, uzalud je naša vjera. Radio Marija prenosi nam riječ Božju, riječ koja daje nadu, koja nas tješi, riječ koja daje život u izobilju, a i u ovim za nas, a i za cijeli svijet, teškim vremenima. Slušajući kardinala Puljića, često sam mogla čuti da kaže da teška su vremena, ali kad su vremena bila laka? Svako vrijeme nosi svoju težinu. Zato je upravo Marija tu da nas vodi k Isusu, da nas zaogrne svojim majčinskim plaštem. Ona nam cijelo vrijeme daje obećanje da će na kraju triumfirati njeno bezgrešno srce, da se ne bojimo da nismo sami. O tome nam govori i poruke iz plave knjige koje pater Anić tako lijepo razjasni na kraju molitve Krunice u 21 sat, koju uvijek iščekujem s nestrpljenjem. Kao što sam već i rekla, s krunicom se budim, s krunicom i zaspivam. Radio Marija zaista daje puno. Hvala draga Zdenka, evo na neki način ušli smo u središnji dio naše emisije. Kao što sam na samom uvodu rekao, ove godine je marijaton u svibnju mjesecu, čak njih 83 u svijetu prikupljaju novac i donacije za otvaranje novih studija u svijetu. Ove godine je Radio Marija u Bosni i Hercegovini odlučila se podupirati svojim novčanim sredstvima koje prikupi u mjesecu svibnju Radio Mariju u Južnom Sudanu. Mnogi čak i ne znaju gdje se ta Radio Marija nalazi, odnosno gdje je Južni Sudan. Na koji način vi kao stalna podupirateljica možete pak motivirati naše slušatelje da osjete empatičnost prema Južnom Sudanu i na taj način pomognu pri otvaranju novih radijskih postaja? Moram priznati, kao što ste i sami rekli, da nije, ne znam baš puno o Južnom Sudanu, uglavnom ono što sam pročitala na stranici Radio Marije, da je bio mučen raznim građanskim ratovima sve do svoje neovisnosti 2011. godine, da stanovništvo živi u bijedi, siromaštvu, da im nedostaje svega od hrane, škola, vode, bolnica, ali da je unatoč svega vjera u ljudima živa. I da je lokalna konferencija biskupa tražila prisutnost Radio Marije radi evangelizacije i poticanja kulture mira i pomirenja. To je za mene dovoljan znak da dam svoju donaciju i svoj doprinos. Kao kad su pitali Padre Pija zašto toliko moli jako puno krunica, on je odgovorio: ako je majka Marija tražila od nas da molimo krunicu, zar može postojati veći razlog od toga? Zato molim. E tako isto, za mene Radio Marija znači puno. Ako je Radio Marija odlučila da se pomogne Južnom Sudanu, i ja sam tu. Kako su drugi pomogli nama da se glas Radio Marije čuje i u našoj domovini, tako isto pomozimo i mi drugima, da glas nade i poruka mira stigne do svakog čovjeka. Bog ljubi radosna darovatelja. Svi smo pozvani evangelizirati i svjedočiti vjeru, a ovo je prilika da svojom donacijom budemo i mi dio te evangelizacije. Bog će nagraditi stostruko. Što više dajemo, Bog više uzvraća. On se ne da nadmašiti u svojoj velikodušnosti, a to nam je i kršćanska dužnost. U zadnjoj knjizi Starog Zavjeta, prorok Malahija, u 3. poglavlju, 10. i 11. redak, kad govori o izdvajanju desetine, čitamo, Bog kaže: donesite čitavu desetinu u riznicu, da u mojoj kući bude hrane, tada me iskušajte. Govori Jahve nad vojskama: neću li vam otvoriti ustave nebeske i neću li izliti na vas punom mjerom blagoslov? Iskušajmo Gospodina kako on sam i kaže. Za mene i moju obitelj izdvajanje desetine je obaveza. Mogla bih cijelu jednu emisiju svjedočiti kako primamo blagoslove po tom izdvajanju za potrebite. Bog zaista uzvraća. Ne mora to biti uvijek materijalni blagoslov.
možda još važniji duhovni blagoslov koji zaista osjećamo. Bilo bi predugo sad u ovoj emisiji svjedočiti o tome, ali zaista, zaista bih to mogla. Uvijek potičem ljude da daju, da se ne boje dati. Uvijek je blaženije davati nego primati. Koliko god se mi žalimo u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj da nemamo, mi, ja uvijek kažem, mi smo bogataši za ljude, mnoge ljude, mnogu djecu gladnu koja su željna i vode i kruha. Njihovo siromaštvo ne može se porediti s našim. Ja uvijek kažem da ćemo mi jednom, da ćemo mi svi jednog dana odgovarati za to. Pa učinimo bar mali dio da budemo na pomoć takvima koji zaista nemaju ono osnovno. Evo, draga Zdenka, na neki način odgovorili ste na moje posljednje pitanje, a to jesu poticajne duhovne poruke, duhovne misli, pućene ponajviše, evo, ljudima koji slušaju Radio Mariju, ali evo, možete za kraj uputiti misli mladima. Mladi su danas dosta izolirani, nisu blizu crkve, nisu blizu Isusa na neki način. Pokušali su se da se vrednuju sa svojim hedonističkim materijalnim zbivanjima i na neki način gledaju više na materijalno nego na duhovno, kao što ste vi malo čas rekli. Pa evo jedna poruka mladima, vi vjerojatno imate i svoju obitelj, svoju djecu, svoju unučad, evo prijatelje i djecu. Na koji način vi njih podučavate i utkate u njih? Ha, do tog nekog svog obraćenja mogla bih reći da sam i ja možda živjela tako, bilo mi je stalo da djeca završe škole, da postignu nešto u životu, da kad sam ja jače spoznala Boga, meni je najvažnije bilo da im prenesem, vjeru, da znaju i u teškim i u lakim momentima kome se mogu okrenuti. Moja djeca su možda imala primjer i u meni i u mužu, i gledali su mene, bila sam, kao što sam rekla na početku emisije, jako bolesna, oni su gledali kako po molitvi, po tom slušanju Radio Marije, po izdvajanjima, dolazi blagoslov u naš dom, kako se ja lagano čupam. Isto tako imali smo teških financijskih poteškoća, kao i svaku u životu, nekad bude lakše, nekad bude teže. Mislim da su imali jedan živ primjer. Mislim, što sam jednom pročitala, da današnji vjernik traži svjedoka vjere. Ono što sam govorila svojoj djeci, što mogu ovo što kažete i reći mladima, najvažnije su te vrijednosti. Nije važno koliko imamo, ono što kažu, nije važno imati, nego je važno biti. Što se tiče same molitve, citirat ću majku Terezu koja kaže: život bez molitve je kao kuća bez temelja. Ona dalje kaže: kad bi svi šefovi vođe svijeta barem malo vremena provodili na koljenima pred Bogom, vjerujem da bismo imali bolji svijet. Kad bi sve obitelji svijeta provodile barem malo vremena zajedno u molitvi, vjerujem da bismo imali mir u svijetu. Ovdje moram reći da smo mi ponudili svojoj djeci zajedničku molitvu. Sveti Otac Pavao, Ivan Pavao II. Je rekao: obitelj koja moli zajedno ostaje zajedno. Danas smo svjedoci mnogih razorenih brakova, mnoge djece koja pate i trpe, a zajednička molitva zaista čuda čini. Moja su djeca već bila i odrasla, mi smo se molili do tada, ali svak za sebe. Ali oni su jedva čekali tu zajedničku molitvu. Možda smo i mi roditelji krivi, treba mladima ponuditi. I oni su sami u svom životu osjećali blagoslove molitve i danas i oni tako svoju djecu uče. Mi u obitelji molimo zajedničku krunicu, djeca žive u Švedskoj, mi smo u Banja Luci, svaki dan molimo takozvanu živu krunicu. Svaki dan izmolimo krunicu s tim da svako od nas izmoli jedno tajstvo. Osjetili smo silne blagoslove po molitvi i ljubavi koja je jačala, a to je najvažnije. Kad se ima u ljubavi u obitelji, lakše se podnosi i neimaština, iako se nema.
Gospodin, psalmista kaže, uzalud se grade graditelji ako gospodin kuće ne gradi. Najvažnije je to sve što radimo, raditi u molitvi, uz molitvi da sve bude na slavu Božju. Ono što ja isto kažem i djeci i onome što sam ja iskusila, često je ta čežnja u srcu, bez izgovorenih riječi. Često sam dobijala odgovor i uslišanje molitve po toj čežnji. Zato kažem, Bog poznaje naše srce i zna šta nam je potrebno. Čeznite u dubini svoga srca da susretnete Božju ljubav i njegovu blizinu. Budite ustrajni u molitvi bez obzira na sve teškoće i suhoće koje će se javljati. Vjerujem da će se taj susret dogoditi. Onda nećete moći bez molitve, bez svete mise, za koju znamo da je nešto najdragocijenije što imamo na ovom svijetu. Isto tako, zahvaljujemo Bogu na svemu, jer psalmista isto tako kaže, Bog prebiva u hvali svoga naroda. Molitva će rađati djela ljubavi. Moja misao vodilja, koja mi je nekad puno pomogla da se čupam iz svoje bolesti, koja mi je putokaz i dan danas, opet je misao majke Tereze koja kaže, mi ne možemo činiti velike stvari, ali možemo male s velikom ljubavlju. A svi znamo kakva je djela ljubavi ona činila. A i danas to nastavljaju sestre misionarke ljubavi. Svi smo svjedoci toga, kad smo učinili neko dobro djelo, kad smo nekom pomogli da i mi sami živimo od te radosti. Mi možemo biti nekom utjeha, možemo dijeliti radost s radosnima, možemo pomoći duhovno ili materijalno onima koji su u potrebi svojom prisutnošću, svojim malim darom. Toliko puta smo čuli da samo osmijeh na licu može promijeniti nečiji dan ili nečije raspoloženje. Na kraju ovom Marijanskom mjesecu željela bih da molimo svi krunicu sa cijelim svijetom po preporuci Svetog Oca Pape, da se zaustavi ovo zlo korona pandemije. Znamo da su po molitvi krunice skršena mnoga zla, da su zaustavljani ratovi. Vjerujemo Božje milosrđe, pouzdajmo se u njega. Bogu je jako važno naše pouzdanje, da se pouzdajemo u njegovo milosrđe. Bog će odgovoriti na to pouzdanje, nimalo ne sumnjam. Možda odgovor neće doći odmah kad mi želimo, ali odgovor dolazi kad je vrijeme, a to Bog određuje i odlučuje. Budemo spremni čekati, strpljivost, uvijek se nasmijem, ne sjećam se više koju sam knjigu čitala, kad je spisateljica u pisanju rekla mi molimo za strpljivost, ali kažemo Bože, daj strpljivosti, ali daj odmah. To je možda i naš problem što je teško čekati. Nestrpljivi smo, to ste dobro zaključili. Da. Evo, dragi slušatelji, mislim da ste dovoljno dobili poticajnih misli koje je donijela naša slušateljica Zdenka. Čak one stvari je bolje raditi i male stvari, ali da budu sa ljubavi. Hvala da. Zdenka danas na veoma poticajnom i za mene izuzetnom iskusnom razgovoru. A vama, dragi slušatelji, neka poticajne misli naše Zdenke i Radio Marije i marijatona koji ćemo provesti u petom mjesecu za pomaganje i otvaranje nove radiopostaje u Južnom Sudanu bude motivacija da se približite našem radiju, da se približite svojim obiteljima. Do slušanja svakako ostanite i dalje na valovima Radio Marije. Tople pozdrave iz Sarajevskog studija šalju vam Dražen Janko i naša današnja gošća Zdenka Štenberger iz Banja Luke. Hvala još jednom i od mene i Boži blagoslov svima i slušajte Radio Mariju.